javnoj raspravi. Nakon toga ćete glasati, a ja ću objaviti vašu presudu. Molim vas, sudite mirno i staloženo. Ne zaboravite da pred vama sjedi čovjek. Njegovi snovi su poput vaših i on teži ka sreći baš kao i vi. Stoga dok sudite, ostanite ljudi. Da je 26. svibnja 2013. godine iznad Oberrappersdorfa pomoću sredstava opasnih po društvo ubio 164 osobe. Prema optužnici 26. svibnja 2013. godine u 20 sati i 21 minutu, vođenim projektilom zrak-zrak srušio je putnički zrakoplov. Avioprijevoznika Lufthansa tvorničke oznake Airbus A320-100/200, broj leta LH2047, koji je prometovao na liniji Berlin-Minhen, usmrtivši 164 putnika. Na taj način, na temelju članka 211 stavka 2 grupe 2.3 inačice 52 stavka 1 kaznenog zakona, počinio je kazneno djelo ubojstva. Hvala državna odvjetnice. Točno možemo prizvati u sjećanje prizore dva zrakoplova kako se zabijaju u svjetski trgovački centar u New Yorku. Treće koje se srušio na domak Pentagona i četvrto koje je eksplodirao na jednoj poljani blizu Pittsburgha. Svi mi točno možemo osjećanje prizvati prizore ljudi koji iz zapaljenog nebodera skaču smrt. To je bio teroristički čin masovnog ubojstva. A godinu dana kasnije, ovdje kod nas, u Njemačkoj, jedan je muškarac otao sportski zrakoplov, kružio iznad Frankfurta, prijeteći da će se zaletiti u toranj Europske središnje banke. Središnje Frankfurta se ispraznilo, podignuta je uzbuna. Stvar je na kraju završila sretno. Muškarac se predao i nije se protivio uhićenju. A mi smo iz toga konačno izvoli Bogu. Napokon shvativši da se moramo braniti. Stoga je 2005. godine donesen jedan novi zakon, onaj o zaštiti zračnog prostora. Naš parlament odlučio je da odluku o uporabi oružane sile, do samo u najgorim mogućim slučajevima, može donijeti ministar obrane. Čak i protiv putničkog zrakoplova koji putuju nedužni ljudi. Putnički zrakoplov i njime se namjeravao zabiti nogometni stadion i tako ubiti 70.000 ljudi. Ali jedan čovjek, ovaj čovjek ovdje, imao je dovoljno hrabrosti i snage za djelovanje i oborio je taj zrakoplov. I poginula su sva 164 putnika. To je predmet tužbe. Državno odvjetništvo ima pravo. Bojnik Lavskog počinio je to djelo. Ubio je nedužne ljude, muškarce, žene i djecu. Stavio je na vagu 164 nedužna života naspram 70.000 nedužnih života. To je Lavskog priznao. A mi to nećemo ničim uljepšavati. Međutim, njegovim priznanjem ovaj proces nije završio, nego je tek počeo. Smio ubiti te 164 osobe. Mi moramo shvatiti da i naša ustavna načela imaju svoje ograničenje. A vaša dužnost i zadaća prepoznavanje tih ograničenja u ovoj situaciji. Ja sam uvjeren, ako to učinite, učinite doista pošteno, da ćete na kraju ovog postupka osloboditi vas. Poštovana gospođo državna odvjetnice, poštovane dame i gospodo porotnici, Lavskog priznaje sadržaj optužnice. Sve se je dogodilo upravo onako kako optužnica pokazuje. Činjenice su točne. A važno je jedino to, ali to nije bilo ubojstvo. Pravni zaključci državnog odvjetništva su nevaljani. Mi neprekidno provjeravamo mogućnost renegejda. Renegejda? Da. Pod tim podrazumijevamo terorističke napade na civilne zrakoplove. Njih nazivamo renegejdom. A zašto na engleskom? Engleski je službeni jezik vojne zračne plovidbe. Dobro, dakle renegejda. Recite kako dobavljate informacije o takvom događaju? Vidite, tu je
teškoća našeg zanimanja. Mi smo u neprekidnoj vezi sa svim zrakoplovima i provjeravamo nepravilnosti. Koje, na primjer, nepravilnosti? Zabranio veze priopći kako je zrakoplov otet. Možete li malo preciznije? Naravno. U 19 sati 32 minute dobili smo dojavu o Lufthansinom letu LH2047. Pilot je priopćio da mora pročitati jedan tekst. Koji tekst? Božjom voljom preuzeo sam vlast nad ovim zrakoplovom. Raduj se zajednicom muslimana. Vlade Njemačke, Italije, Danske i Engleske u križarskim su ratovima ubijale našu braću, a sada ćemo mi ubiti njihove obitelji. Umrijet ćete kao što smo i mi umirali. Nakon toga je pilot rekao da će se zrakoplov zabiti u stadionu.